Prvo oglašavanje Ane Čučić nakon navoda da su ona i Aca Bulić pronašli čerku, to je jako osjetljiva tema. U javnosti odjeknula je vest da su Ana Čučić i Aca Bulić na korak do pronalaska čerke nakon 28 godina. Naime, povodom ovoga kontaktirali smo Anu koja je bila užasnuta ovom informacijom te istakla je. Ne, to uopšte nije istina. Tužit ću one koji su pustili tu informaciju. Tu je jako osjetljiva tema i ne želim da pričam o tome, ali mogu samo da vam kažem da je ovo konkretno laž. Podsjetimo, Ana je jednom prilikom pričala na temu preminulog deteta gdje je istakla da aca i dalje sumnja da je dete živo. On duboko veruje da je ona živa. Meni je rečeno da je rođena sa srčanim manama, svašta je tu meni pričano. Zato sam ja na decu jako slaba. Da li živa, možda mi ovo bude prilika da saznam. Samo su došli i rekli da je umrla. Sa njim sam u odnosima da kad ga okrenem u pet ujutru, on bi mi uvek pomogao. On ima dvoje dece, ja dvoje dece, on ima i dvoje unučadi, ali to nam je ostalo, rekla je Čurčićeva u emisiji Pretres nedelje.